Ne, ovi ljudi nisu nakaze. Ovi ljudi su heroji koji su nesebično na kocku stavili svoje živote, ne bili spasili živote i imovinu na drugom kraju Hrvatske. Među 30 hrabrih osječko-baranjskih vatrogasaca koji su gasili Tučepe i Biokovo, bili su i otac i sin Šafran. I taman 5 dana prije nego što smo sad išli na ovu izvanredno sam se vratio iz Divulja, tamo smo locirani na redovnoj dislokaciji, pa sam tamo imao onaj požar u Medenoj, ono Seget gornji gdje je gorjelo, tako da sam malo već bio pripremljen šta će biti, šta me čeka tamo, ali nije baš bilo isto, nije isti teren i bilo je isto teško i naporno, ali dobro, prošlo je, svi smo se vratili, hvala Bogu, živi i zdravi. Učestvovali smo u gašenju tamo, bilo je jako teško, ali najviše što me se dojmilo, to su stanovnici Makarske, koji su stvarno bili fenomenalni ljudi, koji su nas podržali, u gradu su nas stvarno cijelo vrijeme bodrili i čestitali nam i stvarno svaka im čast. David priznaje da je otac više pazio na njega nego obrnuto, jer Alen je ipak vatrogasac već pune 33 godine, no iako su ovo Davidu bile prve ozbiljnije intervencije, odradio ih je za svaku pohvalu u nimalo jednostavnoj situaciji. Dolaskom na teren, naravno, mi smo ostali u jednom svom sektoru gdje smo na početku odmah morali braniti kuće. Međutim, jedan problem je bio koji se u 13 sati promijenio vjetar i morali smo napustiti taj prostor. Naravno, uz sugestije domaćih vatrogasaca koji poznaju taj teren i poznaju ružu vjetrova, i na kraju smo se svi zajedno povukli da bismo nakon sat vremena nešto između vratili na požar i vidjeli našu uništenu opremu. Imamo oštećenja opreme na vozilu, imamo oštećenja vitla, ali imamo oštećenje tlačnih cijevi koje zbog bježanje od požara, možemo tako reći, zbog nagle promjene vjetra, bila je jedna ekipa koja je morala malo i trčati, tako da imamo oštećenje nekih cijevina, ali to je u biti ono normalno na takvim terenima, s obzirom da je dosta kameni, to oštri su oštri kamenje, tako da imamo oštećenje takve opreme. No po okončanju najvećeg požara ovoga ljeta, najvažnija je živa glava. Samo pukom srećom nitko od vatrogasaca i civila nije stradao. Rijetko se kad događa da je svih 6 R traktora i 4 kanadora maltene cijeli tjedan dana bilo zraku i gasilo. To je iznimno velika opterećenje i za održavanje takvih zrakoplova helikoptera, a isto također posada helikoptera i kanadera su došli gotovo do maksimuma, isto kao i ove zemaljske snage. Nakon 3 dana borbe sa vatrenom stihijom, vratili su se svojim kućama u Osijek, Našice, Đakovo, Kneževe vinograde i Aljmaš, kao pobjednici. Taman uoči dana pobjede. Moj otac je isto bio vatrogasac u ovoj javnoj postrojbi i u 9. Ernestinova zapovjednik dugo godina, tako da sam od njega to dobio. I prenijeli na sina? Prenio na sina koji isto ovdje sad počeo raditi, a to je 6 mjeseci da je zaposlen u javnoj vatrogasnoj postrojbi i u DVD-u naravno, kao i mi svi. Želja i volja za pomoć drugima i naravno to je naš posao, moramo biti spremni uvijek na takve stvari, to smo prihvatili, to je poziv, život naš. Iako se dojmovi još uvijek nisu slegli, a i adrenalin je i dalje tu, već danas su ponovno na svom radnom mjestu, spremni priteći u pomoć gdje god zatreba.